Mi smo počeli svoje svećeništvo zaista suočeni s progonom crkve. Zarađeni smo 15. srpnja 1945. Već smo onda mogli preko određenih postupaka, određenih napisa u novinama, očekivati jedno teško vrijeme. Slušali smo o zatvaranju stotina svećenika, slušali smo o ubojstvima svećenika. Dakle, to je bio jedan izraz progona u koji smo mi ušli sa perspektivom da se i mi konkretno susretnemo u vlastitom iskustvu s takvom situacijom. Nama je naš reditelj Alojzije Stepinac, tadašnji nadbiskup zagrebački, kazao na dan ređenja: šalje vas u krvavu kupelj. Dakle, nismo imali nikakvih iluzija, ali smo bili pripravni ići u tu kupelj. I to smo iskusili. Ali providnost opet vodi čovjeka i kroz takve opasnosti i prijetnje opet ga vodi svojim putem. Tako sam ja prošao ta iskušenja progona i prijetnja, čak i na sam život, evo, neozlijeđen. Ali je bilo i drugih načina na koji smo stalno bili pod pritiskom, uvijek neka ispitivanja, uvijek smo nešto bili krivi i stvarala se jedna klima neraspoloženja prema svećeniku, kao svećeniku. Ali u isto vrijeme, dok se s jedne strane neki ljudi očitovali zaista kao neprijatelji i crkve i svećenika, s druge strane imali smo tako privrženih vjernika koji su bili pripravni s nama trpjeti i s nama umirati. I tako je ta zajednica crkve u tim situacijama opet se nekako ukupljala, produbljivala, i ona je nosila, rekao bih, nas svećenike, a mi smo podržavali svoju vjerničku zajednicu u ustrajnosti propovjedajući evanđelje. Bio sam svjestan da ništa ne činim zlo ako propovjedam evanđelje. Nisam se upitao nikakve druge političke pothvate, propovjedao sam evanđelje. To je bila moja služba i zato sam bio pripran i podnijeti i trpljenje. Ali Bog za određeno vrijeme daje posebnu milost, daje posebnu snagu, daje... Tako da smo mi bili vedri i naši susreti su bili vedri, unatoč svega što smo neugodno proživljavali. I to je prolazilo. Vršili smo i dijalog s ljudima koji su nam bili protivni. Bili smo na to također upućeni i koji puta prisiljeni da razgovaramo. Razgovarali smo iskreno, ispovijeli ono što vjerujemo. Tako sam jednom zapovjedniku milicije kazao, kad mi je rekao da ne smije imati ronauk, kazao sam: ako vi gradite socijalizam, hoćete li trebati poštenih ljudi u socijalizmu? Ako ti učenici moji budu živjeli ono što ih ja učim, oni će biti čestiti građani. I što biste imali protiv toga? Da mi je kazao, ali da je njemu rečeno da mi to zabrani. Usmeno. Kazao sam: dajte mi to pismeno. Jer po Ustavu imam pravo, po zakonu imam pravo, dajte mi pismeno, jer se ne pokoravam usmenim porukama. I onda smo se rastali, ja otišao k djeci na aeronauka, a on je ostao u svom uredu. Poslije me više nikad nije pozivao na red da držim aeronauk. U crkvi, imao sam u crkvi aeronauk. Dakle, to su bili načini gdje je trebalo biti jasan. I kada se izgubi onaj strah neki, onda je čovjek slobodan.
Tako da smo se osjećali u takvim uvjetima neslobode, u sebi slobodni.